Bože, upomoć mi pri teci. Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. O sunce spasa Isuse, za sini do dna u dušu, dok sviće i dan biva nam, za crnom noći mili. Ti daješ vrijeme prijatno, ti daj suza potoke, da žrtvu srca peremo, što ljubav će je spaliti. Nek samo šiba pokore, led srca našeg razbije, tad svrela iz kog teko grijeh, poteći dobre suze će. Već ide dan, tvoj slavni dan, i snova svud će cvasti cvijet. Daj smjernu radosti nama, obratiši nas na put svoj. Nek cio ti se klanja svijet, dobrote puna trojice, a nas nek milost obnovi, da novu pjesmu pjevamo. Amen. Bože, tvojom ćemo svjetlošću svjetlost vidjeti. Grešan je na umu srcu zlotvora, straha Božjega nema on pred očima. Sam sebi on laska suviše, grijeha svog ne vidi i ne mrzi. Riječ je usta njegovih, zlodjelo su i prijevara. Za razumnost i dobro on više ne mari. Bezakonje smiša na postelji svojoj, naopako ostaje putu, od zla ne odustaje. Do neba je, Gospodine, dobrota tvoja, do oblaka vjernost tvoja. Pravednost je tvoja ko Boži vrhunci, a sudovi tvoji ko duboko more. Ljude iz stoku ti, Gospodine, spasavaš. Kako li je dragocjena Bože dobrota tvoja, po cijenu krila tvojih ljudi se sklanjaju. Site se pretelinom doma tvojega. Potocima svojih slasti ti ih napajaš. U tebi je izvor životni, tvojom svjetlošću mi svjetlost vidimo. Zakrivi dobrotom sve koji te štuju i pravednošću svojom sve koji su srca čestita. Nek me ne zgazi noga ohola i ruka grešnika neka me ne goni. Gle, padoše koji čine bezakonje, oboreni su, ne mogu ustati. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Bože, tvojom ćemo svjetlošću svjetlost vidjeti. Velik si, Gospodine, i divan u sili svojoj. Slavite Boga moga s bubnjevima, Gospodinu pjevajte s cimbalima. Psalam i pohvalu pjevajte mu u čast, veličajte i zazivajte ime njegovo. Jer je Gospod Bog što dokončava ratove, Gospodin mu je ime. Bogu svom pjevaću pjesmu novu. Velik si slavan, Gospode, u sili divan i nepobjediv. Sva stvorenja tvoja tebi neka služe, jer ti samo reče i postadoše. Posla duh svoj i onih oblikova, i glasu tvome nitko ne odolje. Planine će se iz temelja s vodama potresti, hridi će se pred tobom kao od voska istopiti, ali prema onima koji te se boje, ti ćeš i tada milosti biti. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Velik si, Gospodine, i divan u sili svojoj. Kličite Bogu glasom radosnim. Narodi svi, plješćite rukama, kličite Bogu glasom radosnim. Jer Gospodin je to, svevišnji, strašan, kralj velik nad zemljom svom. Narode je nama podložio, pogane stavio pod noge naše. Baštinu nam odabrao, ponos Jakova, svoga ljubimca. Uzlazi Bogu sklicanje, Gospodin uza zvuke trublje. Pjevajte Bogu, pjevajte, pjevajte kralju našemu, pjevajte. Jer on je kralj nad zemljom svom, pjevajte Bogu, pjevači vrsni. Bog kraljuje nad narodima, stoluje Bog na svetom prijestolju. Prvaci se pribiru poganski, k narodu Boga Abrahamova. Boži su svi vlastodržci zemlje, nad svima on je uzvišen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Kličite Bogu glasom radosnim. Kratko čitanje iz knjige Ponovljenog zakona. Tebe, Gospodin Bog tvoj, izabrao da među svim narodima koji su na zemlji budeš njegov predragi vlastiti narod,
jer vas Gospodin ljubi i drži zakletvu kojom se zakleo vašim ocima. Stoga vas je Gospodin izveo jakom rukom i oslobodio vas iz kuće ropstva ispod vlasti faraona, kralja egipatskoga. Zato znaj da je Gospodin Bog tvoj pravi Bog, Bog vjeran koji drži svoj savez i milost svoju iskazuje do 1000 koljena onima koji ga ljube i drže njegove zapovjedi. On će me osloboditi od zanke ptičarske. On će me osloboditi od zanke ptičarske i od pogubna govora od zanke ptičarske. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, On će me osloboditi od zanke ptičarske. Naraštaj opak i preljubnički znak traži, ali mu se znak neće dati doli znak i one proroka. Blagoslovljen Gospodin Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj, podiže nam snagu spasenja u domu Davida, sluge svojega, kao što obeća na usta sveti proroka svojih odvika, spasiti nas od neprijatelja naši i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu izbavljeni iz ruku neprijatelja, služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred Gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu, po otpuštenju grijeha njihovih, darom premilosrednog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce s visine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Naraštaj opak i preljubnički znak traži, ali mu se znak neće dati, doli znak i one proroka. Blagoslovljen da je tvorac našega spasenja, on je htio da ljudi u njemu budu novo stvorenje, te tako mine staro i sve se obnovi. Stoga i mi nadom prožeti njega zamolimo. Obnovi nas, Gospodine, svojim duhom. Gospodine, ti si obećao novu zemlju i novo nebo. Vazda nas obnavljaj po svome duhu, da s tobom vazda uživamo u nebeskom Jeruzalemu. Obnovi nas, Gospodine, svojim duhom. Daj da vazda s tobom surađujemo, te ovaj svijet tvojim duhom prožmemo, da tako ovo zemno društvo svoju svrhu što djelotvornije postigne u pravednosti, ljubavi i miru. Obnovi nas, Gospodine, svojim duhom. Pomozi nam da otklonimo svaku mlakost i nemarnost iz svog života i da se radujemo i jednom se naužijemo višnji darova. Obnovi nas, Gospodine, svojim duhom. Oslobodi nas od zla i ne daj da nas očara lakomislenost koja potamnjuje dobro. Obnovi nas, Gospodine, svojim duhom. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Pogledaj, Gospodine, predanje svog naroda, korizmenim odricanjem krotimo tijelo. Daj nam snagu za dobra djela. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagoslovimo Gospodina. Bogu hvala.